Sada reći i izazvati smiješak na njihovim licima. Jer dječji zbor Smiješak iz Samobora osvojio je zlato 5, 25,25 bodova. Naslijeđena dirigentica zove se Vesna Radičić.
Hrvatska udruga Zborovođa dodjeljuje i da ponovno iskoristim lijepu večer. Najnasmišljeniji posao je napravila Vesna Radničić. Na svaki način njoj smiješak ne silazi sa usada. I sada dolazi onaj najuzbudljiviji dio. Napeto? Ili napeto? Hey, Kaka, Kanye, Dana, Zan, Sutta, Pita, Kisha.
imam tišinu.